Predsjednička kandidatkinja Kolinda Grabar-Kitarović posjetila Zaprešić. Odbrojavamo posljednje dane stare godine. Pitala smo vas po čemu pamtite 2014. ali i koje su vam želje za godinu pred vama. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Što će učiniti da starije osobe imaju što kvalitetniji život? Je li za povećanje dobne granice pri odlasku u mirovinu? Zašto svi umirovljenici nemaju jednaka prava? Bila su to samo neka od pitanja koja su bila upućena predsjedničkoj kandidatkinji Kolindi Grabar-Kitarović na sinoćnoj tribini u Pučkom otvorenom učilištu. Svega dva dana nakon rezultata prvog kruga, predsjednička kandidatkinja Kolinda Grabar-Kitarović posjetila je Zaprešić. Na tribini namijenjenoj umirovljenicima odgovarala je na pitanja prisutnih i predstavila svoja rješenja i planove. Ukoliko odnese pobjedu u drugom krugu, kandidatkinja najavila oštru borbu za ravnopravnost spolova. Ima puno više nezaposlenih žena, a da ne velim, evo sad kad pričamo o sinovima i kćerima branitelja, da dođu mlade žene, traže posao i onda ili je neće primiti na posao ili traži jamčenje od nje, garanciju da neće ostati trudna ne znam koliko godina. To je čista diskriminacija i protiv toga ću se žestoko boriti. Grabar-Kitarović je najavila i osnimanje više savjetodavnih odbora predsjednice. Jeste li za povećanje dobne granice prije odlaska u mirovinu? Hvala. Hvala vam lijepa na tom pitanju. U ovom trenutku da, za one koji to žele. Moramo se suočiti s činjenicom da je demografska slika Hrvatske takva da Hrvatska stari, da sad već imamo gotovo jednog umirovljenika na jednog radnog čovjeka i da će se to u budućnosti vjerojatno morati dogoditi. A iznijela je i nekoliko prijedloga za podizanje kvalitete života, kako kaže, zlatne životne dobi. Također izjavila je da s obzirom na dobnu strukturu Hrvatske podržava povećanje dobne granice za odlazak u mirovinu. Ne mora neko sjediti u uredu predsjednika, odnosno predsjednice, da bi radio, da bi savjetovao. Savjetodavna tijela će se sastajati ne zato da bismo mi mogli dati priopćenje, evo našao se savjet predsjednice za umirovljenike. Ne, nego da raspravljamo o konkretnim pitanjima i da dajemo konkretne prijedloge vladi. Sinoćnja tribina posvećena umirovljenicima tek je jedna u nizu tematskih izlaganja. Istog dana obratila se i mladima, a takvim stopama nastavit će i u narednih 10 dana. Nekima je bila lijepa, nekima nešto manje, no svi mi danas ispraćamo staru i s veseljem dočekujemo novu 2015. godinu. S nama ste podijelili svoje očekivanja od nove i sjećanja na staru godinu. Pamtim po lijepim i po manje lijepim stvarima, kao i svake godine. Hoćete nam reći neke lijepe, pošto pričamo većinom samo o ružnim stvarima? Pa lijepe su, recimo, moja kćer je upisala studij u inozemstvu, imam posao, to mi je lijepo, relativno stalan, uspijevam živjeti sa svojom plaćom, onak malo na knap, ali ide. Koje su još lijepe? Uspjela sam na radnom mjestu napraviti nešto da pomognem onim ljudima koji nemaju. Dobila sam super posao u struci. Po čemu još? I kupili smo stan i bila nam je super godina. A što očekuješ 2015? Pa, još kupi putovanje više i možda neki napredak na poslu i dobru zabavu. Samo zdravlja i mira. A evo, vašim sugrađanima Zaprešćana, što želite u idućoj godini? A bolju novu 15. nego što je bila 14. Teško pitanje, recesija, drugo ništa. Ima nešto lijepo ipak. Ha, lijepo, evo, preživjeli smo, nadamo se da će biti bolje svima. Bolje nego ove godine. Imate neke posebne želje za 2015? Pa, svima zdravlja i sreću i što više para, to je to. Politika kaput, kultura još veći kaput, ništa dobroga. Mislite li da će nam iduća godina biti malo bolja od ove? E, može biti, ali je pitanje da li bude. A što si želiš u idućoj godini? Želim si puno zdravlja, sreće, novaca i tako. Pa lijepo mi je jednog gada unuka došlo početi. To mi je najljepše bilo sve, jer to je onda su najljepši Božić i Štefan je i sve kad bi unuka bila kod mene, eto. Po, šta ja znam, što nisam imao problema sa zdravljem. I ovo drugo ne idem u politiku, ne idem, jer to je bez... S tim se čovjek ne može veseliti.
sreće? Bi zaželjela da, da bude mir, da bude puno zdravlja, međusobne suradnje, razumijevanja i bolji ekonomski položaj zemlje. Po čemu ćeš najviše pamtiti godinu na izmaku? Po svemu. Postigla sam ono što sam htjela, prošla sam tečaj i tako. Ova godina mi je bila savršena. Što očekuješ od iduće? Još bolje. A želim svim Hrvatima i svim narodima u Hrvatskoj da imaju blagostanje, da je zdravlje i sreće i to je to. Zdravlje svima i da ljudi budu složni i da jedan po drugom ne pljuju i to treba predjeti političarima. A što si želite u novoj godini? Veću penziju kad bi se dalo dobiti. Nekakva pomoć, posel možda neke, kad bi mogo dobiti neke takvoga, da se lakše živi i godi. Svima želim sve najbolje, puno zdravlja, veselih ljudi, optimizma malo više i evo da se nekako zakotrlja prema bolje. No što želiš svojim sugrađanima evo u 2015. Da uživaju nove godine i da iskoriste najbolje moguće i da nam bude još jedna lijepa godina u Zaprešiću. U novogodišnjoj noći vozite trijezni, budite oprezni u prometu i ne zaboravite na zimsku opremu. Ovu priliku ponovno bih iskoristio da ponovno podsjetim vozače na obavezu paljenja svjetala na vozilima tijekom dana i na obavezno korištenje zimske opreme na vozilima pošto su nastupili zimski uvjeti na cestama. Ukližite u novu godinu na Ledenoj bajci. Proslava najluđe noći u godini počinje od 18 sati, a očekuju vas bend, DJ-vi, animatori i naravno velik izbor hrane i pića. A na prvi dan nove godine Puhački orkestar Zaprešić časti vas novogodišnjim koncertom na trgu točno u 19 sati. Poštovani gledatelji, želimo da vam 2015. bude još bolja, ljepša i uspješnija. Sve najbolje u novoj godini želi vam redakcija televizije Zaprešić, a gledajte nas već sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Doviđenja!